Vrijednosnice OS Darda doživjeli su prvi poraz ove sezone od sastava Svjetlosti Brod u Slavonskom Brodu. No tim porazom Darđani su definitivno izgubili izglede za plasman u ligu za prvaka, dok su Brođani uhvatili posljednji vlak za to natjecanje, pa će igrati u play-offu s najboljim hrvatskim klubovima. Brođani su slavili minimalnu pobjedu 73-70 u zanimljivom i izjednačenom ogledu. Istina, domaćin je vodio od početka utakmice, a na odmor se otišlo s +4 za Svjetlost. U nastavku utakmice domaći povećavaju razliku, pa onda Baranjci uspijevaju doći na -3 pred kraj ogleda, ali za više od toga nisu imali snage. Najbolji strelac susreta bio je Veljko Budimir iz Darde s 23 poena u 7 skokova, dok je Perajica pogodio 19 ubačaja. Momčad i vrijednosnice OS Darda preostaje kao i prošle sezone igranje u Ligi za ostanak, u koju će prenijeti 5 pobjeda iz osnovnog dijela prvenstva.